Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Zgrade Šarene u kojoj smo ovog puta posjetili učenike u učeničkom domu Varaždin. U sljedećim minutama saznajte kojim se zanimljivim aktivnostima bave neobično obični učenici i djelatnici doma. Gospodine Piskač, što kažete vi na Fazanijadu najprije? Eto, meni je veliko zadovoljstvo što imamo i ove godine ponovo organiziramo Fazanijadu. To su igre koje organiziramo za učenike prvih razreda i koji imaju sportske susrete, odnosno igre sa starim učenicima. To ovoga organiziramo kako bi se oni kroz te igre se povezali, upoznali malo više i zabavili. Koliko je učenika smješteno u učeničkom domu i koliko je među njima fazana? Eto, trenutno je smješteno 226 učenika, od toga je 90 fazana. Znači, 90 učenika je upisalo prve razrede, ali nisu svi fazani koji su prvi razredi, jer neki su učenici prvi puta upisali ili drugi ili treći razred srednje škole, ovisno da li su mijenjali školu ili zbog nekih drugih razloga. I zašto učenici dolaze u učenički dom i kako je uopće organiziran njihov život u domu? Pa eto, učenički dom, to je u stvari srednjoškolska ustanova koja se bavi smještajem učenika koji upisuju srednje škole u Varaždinskoj županiji. Znači, to su sve učenici koji su putnici, koji su udaljeni i njima je ovoga učenički dom im je u stvari zamjena za pravi dom. Zamjena za pravi dom, da. Tako da mogu oni u stvari upisati škole koje oni žele. Jeste li strogi, vrijede li stroga pravila ovdje u domu? Pa ovako, pravila kućnog reda se moraju poštivati. U nekim situacijama jesmo strogi, u nekim nismo strogi. Recimo, izlasci poslije 21:30 su zabranjeni zbog sigurnosti učenika, jer poslije 21:30 je bolje da su u domu nego da lutaju po gradu. Što se tiče drugih pravila, higijene i to se prati, motivira se, ali se puno surađuje s učenicima, puno se s njima razgovara i tako nekako zajedno provodimo i taj kućni red. Vjerujem da ima i puno zabave i zajedničkog druženja. Da, ima i puno zabave i zajedničkog druženja. Tu se stvarno puno trudimo, imamo 16 izbornih programa koje nudimo. Od toga imamo sportske programe od nogometa, košarke, stolnog tenisa, šah. Imamo i video skupinu, folklornu skupinu, glazbenu skupinu, multimediju. Znači, širok spektar nudimo učenicima. Imamo i našu teretanu gdje učenici mogu vježbati i naravno besplatna je. Nabavili smo im i stol za stolni nogomet kako bi oni mogli isto svoje slobodno vrijeme na neki način provoditi tu kod nas u domu. Stol za stolni tenis i tako. Eto, to im pokušavamo organizirati da su što više sa nama i da se što više pokušava pedagoški djelovati na njih. Glazba je umjetnost koja se temelji na odnosu između tonova organiziranih prema skladateljevoj zamisli i interpretaciji izvođača. Učenici koji imaju sklonosti prema glazbi u domu se mogu uključiti u glazbenu skupinu pod vodstvom profesorice Metke Anjušević. Pogledajmo kakva su iskustva učenica. Glazbena skupina u učeničkom domu u Varaždinu djeluje već niz godina. Kakva su vaše iskustva i sjećanje na vaše početke? Evo ga, ja sam glazbenu skupinu učeničkog doma preuzela 2006. godine nakon kolege Goluba koji je otišao. I jednostavno naša iskustva i postignuća u radu, a to spada u izbornu aktivnost naših učenika koji su ovdje u domu, su vrlo konkretna, vrlo su primjetna i ostavljamo jedan dobar trag bilo gdje da se nađemo u natjecateljskom dijelu ili prezentacijama ili nekakvim angažmanima gdje nas čak su zvali i iz drugih škola da budemo prisutni sa svojom glazbom.
Mi svaki puta, svake godine prezentiramo svoje izborne aktivnosti, tako kako što je i sport, tako mi radimo kulturnjaci, ja sam moj put zadužena za kulturu, da oglasimo sve zainteresirane učenike koji bi htjeli sudjelovati u našoj glazbenoj skupini. Vrlo interesantno je da je to znači uz glazbenike kojima je glazba duša, se javljaju i djeca čiji talent mi prepoznajemo na način razgovora ili jednostavno zajedničkog druženja ili prepoznamo u nekim segmentima kroz pjesmu. Prema glazbi počela je prije moje ljubavi prema govoru. Svi doma govore da sam prvo pjevala, a onda počela pričati još u pelenama dok su me prematali i tako. I u trećem razredu osnovne škole sam krenula u glazbenu školu, smjer klavir. I kroz tu glazbenu školu sam upoznala glazbu, klasičnu glazbu, ne samo ovu pop glazbu koju svi danas slušamo, nego i tu ljepotu klasične glazbe, kako ju pjevati, kako ju svirati, kako ju izvoditi. I onda je došlo na kraju osmog razreda za pitanje kamo dalje u srednju školu, kamo, pa ajde u glazbenu da vidimo kako bude to. Pa upisala sam gospodarsku školu tu u Varaždinu i glazbenu. Gospodarska, znači prvi izbor, a glazbena, onak, volim pjevat i htjela sam se zapravo upisati još puno prije, ali nisam bila u mogućnosti, tako da sretna sam stvarno što sam upisala u školu. Kakav glazbeni ukus prevladava u domu? Dobro pitanje. Onakav kakav prevladava među mladima. Znači, ima svega. Mogu razgovarati o klasici, možemo razgovarati o bluzu, možemo razgovarati o soulu. Jazz je sada preuzeo u većini glazbenika jednu dominaciju. Međutim, znamo da i onaj malo folklornjački izvorni dio muzike prolazi, ali nema veze, glazba spaja sve. Evo sad je malo soul došao u dominaciju, pošto je ovaj puta više ženskih vokala sa mnom i radimo nekakve svoje ideje. Nekako su sve više bliže tom soulu, to mi je drago, više sad i swingu. Evo ga, onda radimo nekakvu mala, evo sad Ana Leona koja je trenutno se nažalost nema ovdje, njen izbor je Annie Lennox, znači pozdravljam u pravilo to malo godina tih glazbenika koji imaju jako dobro i stančan ukus prepoznavanja kvalitetnog izbora muzike. Kakvu glazbu najviše voliš izvoditi? Pa najviše strane, znači pop rock, a onda dolaze ove ostale, znači naše domoljubne. Pjevamo dvije vokalne skupine, jedna je ženska vokalna skupina Sveti Marko iz Selnice, a druga je ženska vokalna skupina kulturno-umjetničke udruge Zasadbrek. Sa ovom kulturno-umjetničkom udrugom Zasadbrek pjevamo većinom ove folklornu glazbu, znači našu tradicionalnu međimursku, ali pjevamo zato i slavonske, i dalmatinske i sve što treba. I pred mjesec dana smo bile na državnom natjecanju u Samoboru i osvojile smo brončanu plaketu. A s ovom drugom vokalnom skupinom, Sveti Marko, sa njima pjevamo sve, od folklornih do klasičnih, pučkih, međimurskih i tako dalje, sve. Redovito osvajate visoka mjesta. Stvarno, redovito osvajamo visoka mjesta. Evo, mogu samo reći da mi ispod drugog mjesta nismo zaslužili do sada niti jedan plasman. Znači, mi smo ili smo u vrhu prvih mjesta, na državnim takmičenjima, prvo, drugo, treće mjesto, znači to su djeca koja doista svojim angažmanom i nekom našom idejom koju mi želimo njima prikazati, a to su recimo da mi uzimo nekakvu prepoznatljivu pjesmu, a radimo svoj aranžman. Znači kako ju osjećamo mi, kako ju osjećaju ti učenici, mi napravimo svoj aranžman. Znači mi ne idemo sa prepoznatljivim, nego u preradi nekakvog svog aranžmana i te prezentacije su doista pohvaljene i priznate.
dok si posvećen nečemu što radiš i dok voliš nešto što radiš, pa mislim da ništa nije teško i dok nema izlika, treba samo raditi. Ima odricanja, ima puno odricanja, ali sve se daje, sve se stigne kad se hoće. Iz ovoga doma izašla su i neka imena koja su postala poznate na hrvatskoj sceni. Naravno, u ovom domu je, evo ga, poznato nam je da je iz našeg doma izašla jedna Nina Kraljić koja je bila čak predstavnica Eurovizije prije 3 godine. Izašla je jedna Romana Pavliša koja je prošle godine bila kao isto predstavnik na Dori za izbor pjesme Eurovizije. Izašla su mnoga imena, evo mogu spomenuti davnih dana kada je kod nas bio i Armando Buklavec koji je izniman glazbenik trubač, on vjerujem da živi negdje van Hrvatske. Znači to je jedan mali segment da vam ja raznolikost naše glazbe u domu prezentiram na način njihovih imena. Kako izgleda jedno vaše okupljanje u glazbenoj skupini? Veselo je stvarno. Naprimjer, svi se zabavljamo, onak nikome nije da bi onak bil pod nekim pritiskom. Ne znam, svi smo onak smireni i zezamo se i lakše nam je učiti neke skladbe. Da, veselo je, pjevamo, sviramo, družimo se i tako. Dramska skupina izborna je grupa koja svake godine povodom božićnih i novogodišnjih blagdana priprema prigodni program. U nastavku pogledajte isječke predstave dramske skupine. Osim što pjeva, Marija Magdalena Kočila sudjeluje i u radu dramske radionice, a članica radionice je i Laura Bjeličić iz Zagreba. Marija Magdalena, reci nam što se radi u dramskoj radionici. Pa većinom pripremamo tu jednu predstavu za Božić, za tu božićnu priredbu i ono, sarađujemo kao tim, svi zajedno, profesorica ima glavnu ulogu naravno, ali potpomažemo joj i mi. Koliko imate slobode u odabiru onoga što ćete raditi? Imamo dosta, samo imamo tekst pripremljen i lik nam je određen. Gdje ste do sad pokazivali ono što ste naučili? Na božićnoj priredbi u domu. Koliko vas ima u dramskoj skupini? Oko 7-8. Kako kad, jer neki nekad mogu, neki nekad ne mogu, pa onda profesorica uključuje i druge učenike, tako da je svake godine novi sastav. Koliko se često sastajete, kako izgleda vaše okupljanje? Sastajemo se jednom tjedno, no kako se bliži predstava, tako se sve češće sastajemo i onako po 2 sata znamo provesti da vježbamo. Ispričaj nam malo sadržaj predstave. Radi se o Ježevoj kućici, ali smo mi naravno ubacili nekakvu svoju igru i temu. Kakvu igru i temu, malo pobliže nam reci. Malo je drugačije nego Ježeva kućica, ali bilježi se na tome. Po čemu je drugačije? Pa uključeni su, moglo bi se reći, problemi današnjice, to jest problemi mladih. Ne toliko problemi koliko kaj se zapravo dešava. Nije problem nego ono, realnost. Odlazak iz doma, nedolazak na vrijeme, pa se onda to svašta isprepliče. I tak, zanimljivo bude. Što je tebe privuklo u dramsku radionicu? Pa htjela sam probati nešto novo i vidjeti kako će mi se to dopasti. A ti, Marija Magdalena, stigneš uz sve svoje pjevanje još i glumiti? Pa da, pa nađe se vremena u tom gustom rasporedu, ako se dobro rasporedi, sve je okej. Što si do sad naučila? Je li to neko korisno iskustvo za tebe? Pa mislim da je. Na koji način? Evo, možda Marija Magdalena zna. Za mene definitivno je, jer ipak naučimo kako intonirati neki tekst, kako mijenjati taj ton da ne bude dosadno dok neke čitamo i to nam uvijek dobro dođe u svakodnevnom životu. Što bi voljela možda raditi u dramskoj radionici? Pa može da se češće sastavimo i da imamo više tih predstava tijekom godine. Kako je predstave bi još voljela raditi? Pa sve što se nudi, bilo što, i bajke i te neke modernije sa realnim problematikama iz svijeta današnjice, a i one potpuno izmišljene iz naše glave. Kakvu bi ulogu voljela tumačiti? Vještice. Isto tak. Zašto? Ja sam bila prošle godine, pa mislim da mi je to bilo čak okej. Okay. A meni je ona uzela ulogu vještice prošle godine, pa bi ja to htjela vidjeti kako bi meni pasali. Ma kakav bio moj domski prag, on mi je ipak mio i drag. Star je i skroman, al toplinom diše.
Obitelj smo velika i ne trebam više. Moj odgajatelj jako me voli. Brine o meni i o mojoj školi. Obrasi redovni i tople sobe, od zdravstvene skrbi do oprane robe. I premda nisam gazda svoj, volim i cijenim taj dom moj. To sluša Saša, pa sudi zdravo. Sad vidim ja, Petar ima pravo. Ja njoj mojca digoše viku. Petar nema pravo, na stranu šala, a i ti Saša, e baš si budala. Osim što je voditeljica na prvoj školskoj televiziji, Brankica je i članica dramske radionice. Koliko dugo? Evo, već 2 godine. Prošle godine sam se uključila za božićnu predstavu Izvrnutu božićnu zbrku i sada adaptaciji Ježeve kućice Petrov dom. Možeš malo usporediti ove 2 predstave i rad na njima? Naravno, prošle godine smo imali puno više vremena za pripremu. Pripreme su trajale 2,5 mjeseca i napravili smo neku zabavnu božićnu predstavu u kojoj se pojavljuju neobični likovi poput Crvenkapice, Snjeguljice i takvih nekih totalno izvrnutih likovi koji zapravo nisu svoji. Crvenkapica je totalno drukčija od Crvenkapice, Trnoružica, Snjeguljica i to smo na jedan zabavan način prikazali publici neku modernu izvedbu. Ove godine smo se odlučili za nešto drugačije pošto smo imali manje vremena za pripremu same predstave i ovoga. Ove godine smo napravili adaptaciju Ježeve kućice, likove preimenovali, sredili smo jednu priču koju prati pripovjedač, a u pozadini se javljaju glasovi samih glumaca. I tko daje ideje za sve ove predstave? Pa ideje zapravo potiče naša odgajateljica i voditeljica, profesorica Nevenka Dobrijević. Ti imaš glumačkog iskustva i od prije? Da, ja sam glumila 8 godina u osnovnoj školi od 1. razreda. Uvijek me zanimala gluma, zanimali su me nastupi, taj adrenalin tijekom nastupa mi je nešto posebno i zapravo trema koju imam, volim tu tremu jer pokazuje da sam u nečem uspješna, da se držim toga i da sam spremna pokazati publici što znam. Jesi li razmišljala o tome da se profesionalno baviš glumom? Razmišljala jesam u osnovnoj, ali nekako više me zanima smjer medijskog tehničara, multimedija, novinarstvo, pa onda sam glumu ostavila kao aktivnost kojom se bavim u slobodno vrijeme. U kakvim bi predstavama još voljela igrati? Pa voljela bih neke teške adaptacije nekih možda književnih djela. Evo, to nismo adaptirali toliko u velikom dijelu u osnovnoj školi, nismo niti ovdje, imamo neke te sitnije predstave, ja bih neku možda dugometražnu, dužu predstavu od nekih sat i pol, 2. Hvala ti lijepa. Hvala vama. Poznati šahista Anatolij Karpov izjavio je da je šah istovremeno sport, umjetnost i znanost. Kod igrača iziskuje visoku dozu koncentracije, a ujedno razvije strpljenje i kreativnost. Nešto više o šahovskoj aktivnosti ispričat će nam voditelj ovog programa profesor Domagoj Anđel te učenici Leon Dukanović i Dario Pajur. Voditelj ste šahovske skupine u učeničkom domu Varaždin koja djeluje već neko vrijeme. Kada ste preuzeli vodstvo? Pa ja sam preuzeo vođenje šahovske grupe negdje 2012. 2013. godine od profesora Piskača koji je bio izabran na mjesto ravnatelja i od tad vodim šahovsku grupu u učeničkom domu. Na koji način je zamišljen sam rad? Pa rad je zamišljen da jednako sudjelujemo i da smo jednako uključeni svi od odgajatelja i od drugih kolega odgajatelja, ne samo odgajatelja voditelja i do učenika koji međusobnim radom, jednim timskim radom uz pomaganje jedan drugome nastoje što prije i što uspješnije savladati osnove šahovske igre. Koliko učenika pokazuje interes za ovu izbornu aktivnost? Pa u prosjeku je to uvijek nekih 10 do 15 učenika i učenica, moram napomenuti, uvijek imamo i ženski i muški šah. Tako da mislim da u današnje vrijeme je to prilično dobar broj u vrijeme tih informatičnih tehnologija, kad su dosta djeca i učenici naši pred kompjuterima, da je zapravo kod nas odaziv na šah tradicionalno dobar. Šah često izlazi na neka natjecanja i turnire. Koji su to natjecanja i turniri? Pa naš neki cilj što se doma tiče i što se domskog rada u šahovskoj grupi, osim
osim olakšavanja adaptacije novo pridošlim učenicima i kreativnog ispunjavanja nekog slobodnog vremena, naš prioritetni cilj je prezentirati ta svoja znanja na domijadama. Domijade su natjecanja na razini učeničkih domova, od regionalne domijade pa se nadamo, ako se plasiramo i na državnu domijadu, što do sada u muškom šahu je uvijek bio slučaj od kad sam ja voditelj, dakle uvijek smo se plasirali na državnu domijadu, a djevojke su isto često puta sudjelovale i na državnoj domijadi, ali smo redoviti na regionalnim domijadama. Šah je sport koji od igrača iziskuje visoku dozu koncentracije. Koje sve vještine igrači razvijaju? Pa ja mislim da je igranje šaha i svladavanje šahovske tehnike i osnova i razvijanje šahovske igre prije svega gradi karakter čovjeka. Znači, tu je puno stvari u igri, od razvijanja strpljenja, od discipline, od na kraju krajeva kombinatorike, za koju svi znamo da šah pomaže, do razvijanja moždanih stanica, ajmo se tak izraziti. Ali tu su i druge stvari koje su važne, tu je i društvo i prijateljstvo, sklapanje novih prijateljstava, druženja. Na kraju krajeva šah je samo igra. Na koji način šah možemo približiti mladima? Pa ja mislim da se danas dosta radi na tome i dosta dobro radi na tome da se šah približi mladima. Vidim da ima i na televiziji, ima ovaj emisija Šahovski komentar. Vidim da u našoj županiji, našoj regiji dosta ovoga su postala aktivna šahovska društva, da se osnivaju nova šahovska društva. Ima ga dosta i u školama, što je ideja koja je već jedno vrijeme prisutna da bi se šah uveo u škole. Na kraju krajeva mi tu u domu prezentiramo tu šahovsku aktivnost uvijek na početku godine i novim učenicima kroz taj turnir mladi, to jest novi protiv starih, gdje suočavamo, napravimo nekakav dvoboj između novih učenika i starih učenika, da se odigra taj šahovski jedan turnir, da se svi dobro zabave i da se upoznaju novi učenici sa starima prije svega i da se možda odluče, da im se olakša da se odluče uključiti u šah. Pa mislim da se dovoljno radi. Sve skupa danas, da je dobro, uvijek može bolje, ali bilo je i vremena kad je bilo dosta teško, da je teško zainteresirati učenike za šah. Danas to mislim da ide sve bolje. Koji su planovi šahovske skupine za ovu školsku godinu? Pripremate li se za kakvo natjecanje, turnir? Pa i ove školske godine, koji svih ovih godina do sada, se pripremamo za regionalnu domijadu, nadamo se dobrom plasmanu i muškom i u ženskom šahu, da ćemo uspjeti ostvariti plasman na državnu domijadu. To nam je prioritet. Organiziramo i šahovske susrete, već tradicionalno sa učeničkim domom graditeljske škole iz Čakovca. To se svaku godinu održava, mi dođemo kod njih, oni dođu kod nas, malo prijateljski odigramo. Tu su i drugi učenički domovi koji se ponekad uključe za nas na takve suradnje. Bili smo i na školskom županijskom prvenstvu prošle godine, ove godine nažalost nismo uspjeli nikako to izvesti, ali nam je velika želja da sudjelujemo svugdje gdje nas se pozove i gdje možemo realizirati bilo kakav oblik druženja, natjecanja, nema veze, bitno da se igra šah. Dario, jedan si od članova izborne aktivnosti i šah. Zašto si se priključio ovoj skupini? Pa, priključio sam se zato što dok sam došao u dom, odgajatelj je vodio skupinu za šah, a pošto se meni nogomet ili tak nekaj, nisam baš za to, pa sam odlučio se za šah i tak sam eto došao. Što ti se najviše sviđa kod šaha? Pa, kod šaha mi se sviđa to što nije prezahtjevna igra, može se svašta dogoditi, zanimljivo je za igrati. Jesi li sudjelovao na kakvom šahovskom turniru? Pa na nekom velikom nisam, ali imali smo prijateljsku Varaždin protiv Čakovca i na tome sve dobro prošlo. Što te motivira? Pa motivira me to da naučim se dobro igrati, da koju titulu donesem iz natjecanja i da budem bolji od brata koji je bil tu isto pretprošle godine isto igrao. Zašto bi ti preporučio šah mladima? Pa preporučio bi im zato što dobra je igra, laka za naučit i mogu dobre uspjehe svrgnuti u tom.
Što te potaknulo da se uključiš u šahovsku skupinu? Pa najviše me potaknuo odgajatelj jer je on to vodio i dok je još u prvom razredu smo imali ono, novi protiv starih članova, onda sam otišao samo na to i onda sam se tek prošle godine priključio kako spada. Zašto voliš šah? Pa, zabavan je način da malo treniram svoj mozak i bolje to nego visit na kompjuteru. Što ti sve on dobroga donosi? Pa ponajviše to da si treniram mozak i da se tjeram da razmišljam malo dok igram. U ovo digitalno doba kada je najčešći sjedilački način života, izuzetno je važno brinuti o fizičkom i o mentalnom zdravlju. A upravo to spaja izborna aktivnost sat relaksacije. Nešto više o satu relaksacije ispričat će nam voditeljica ovog izbornog programa, medicinska sestra Štefica Zajec, te polaznica ove aktivnosti Marija Nika Turbelija. Dobrodošli kod nas u učenički dom. Evo ovdje ste sad prisustvovali satu relaksacije. Ovo je već polako petu godinu ulazimo u sat relaksacije kojeg održavamo od 2015. godine. Na početku je to bilo u okviru udruge Umijeće življenja i kolegica me na neki način potaknula da to probamo prenijeti na djecu jer zbog nekakvih specifičnih zdravstvenih poteškoća koje sam i sama imala, a koje su se bitno smanjile vježbanjem i pravilnim disanjem, onda sam nekako razmišljala bi ne bi, pa u dogovoru s ravnateljem koji je bio za, smo probali organizirati i evo ga, tako bude naša mala skupina petero, šestero i već evo petu godinu smo tu. Koje metode opuštanja primjenjujete na satu relaksacije? Pa prvenstveno vježbe disanja, znači pravilnog disanja. To je nešto na što smo svi zaboravili jer s dahom se prvim rodimo, zadnjim odlazimo negdje drugdje. A to je jako važno. U današnjem svijetu svi dišemo jako plitko. A to dovodi do koje kakvih zdravstvenih poteškoća i manjka koncentracije, nedovoljno kisika u tijelu, pa onda prvenstveno ih učimo disati trbušno disanje koje je na taj način dobiju što više kisika u sve stanice. A onda imamo i opuštanje, znači nakon seta vježbi, na kraju sata, mi imamo lagano, oni si legnu dole na našu prostirku i onda slušaju upute, jel opusti stopala, potkoljenice, koljena, takozvano aktivno opuštanje. Što biste rekli onima koji su nepovjerljivi prema jogi i meditaciji? Pa ovako, prvo bih vas htjela ispraviti, ovo nije sat joge i ovdje se ne radi joga, ovdje se radi samo određeni elementi iz joge i elementi iz pilatesa. Onima koji su skeptični bi preporučila da dođu, vide, probaju, pa za nekoga je, za nekoga nije, jel? Ali bi svima preporučila da dođu i probaju, da vide, da se malo te predrasude, jel, razbiju, šta je to u stvari i kakvo to disanje i kakve su to vježbe, jel? Jer bilo kakva fizička vježba, da li ona u teretani ili ova na koju ja znam reći da ovoga, ćemo upoznati neke druge mišiće osim one koje ih vidimo. Jel? Tako da se razgibavaju svi unutarnji naši organi i svi duboki mišići. Ovo je prvenstveno su vježbe istezanja. Jel? Kakva je zainteresiranost učenika za ovu aktivnost i kome biste je preporučili?
Pa što se tiče preporuke, ja bih zaista od srca i s velikim povjerenjem mogla preporučiti svakome. A kolika je zainteresiranost, pa ne bih rekla da je velika, ali s obzirom na način vježbanja i da to nije previše atraktivno, ne dižu se utezi, ne nabija se ovoga mišići, tako je. Oni su kod nas ovdje na vježbanju dugogodišnjem, jel, od prvog do četvrtog razreda se točno vidi kako se fino formiraju mišići, jel. Tako da ja bih preporučila svakome, pa neka dođe, neka vidi, neko proba. Tako su i djevojke došle, vidjele, probale, neke su ostale, neke su otišle. Marija, čime se bavite na satu relaksacije? Pa uglavnom istežemo se, radimo vježbe za da bi očistili naše misli, da se opustimo nakon škole ili od nekog stresa. Kako izgleda taj proces opuštanja? Na početku se istežemo, zatim izvodimo neke vježbe koje smo uzeli iz joge ili pilatesa, a na kraju odmaramo se i opuštamo. Što je tebe privuklo u ovoj vrsti relaksacije? Pa, zaključila sam na početku ove školske godine da će biti puno stresa u školi, pa onda sam htjela nekako se riješiti tog stresa. A i volim isprobavati nove stvari, pa onda sam pokušala, evo. Osim rješavanja stresa, koliko ti pomaže ova vrsta relaksacije u svakodnevnom životu? Evo, budući da imam astmu, pomaže mi oko disanja, očistim si misli. Nakon toga je puno sam smirenija, mirnija, opuštenija i tako. Namjeravaš da se možda i dalje nastaviti baviti relaksacijom? Da, puno mi je pomoglo i da, planiram nastaviti to. Imaš li osim sata relaksacije neki drugi hobi koji te opušta i zabavlja? Sviram klavir već 7 godina, a volim i pjevati. Hvala lijepo na razgovor. Dragi naši, stigli smo do kraja još jedne neobično obične epizode emisije Izgradi šareno, u kojoj smo upoznali sve čari života u učeničkom domu Varaždin. Pratite nas i dalje na web stranicama Prve školske televizije. Hvala vam što ste ovaj puta bili s nama. Pozdrav! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.